Ovako, sad ću ja vama pokazati zašto ja volim šopingirati u Aliju. Ovako, imate šalice Lego, dobiš čak i neke kockice za složiti, ovo su neke druge, te nisam dobio, te sam te vana stavila. Znači šalica od 350 ml. Dijete može piti i igrati se. Za malo manju djecu, ali isto zanimljivo za poklon, dobiš set od 4 knjigice, olovku sa tintom koja hlapi, znači ti nešto napišeš i ona nakon pol sata islapi, nestane. Imaš utore po kojima dijete uči točno pisati. Znači 2 minus 1 jednako 1. To će islapiti za pola sata. Plus još na svakoj lijevoj strani su vježbe, a na desnoj znači imaš brojeve, slova, engleska, neki kao crtanje, učiš se crtati i pisanje ono, čak ima i kineska slova, kako se pišu brojevi na kineskom, tako. Uz olovku dobiš još 5 mina koje sa tom posebnom valjda tintom, plus ovaj dodatak koji je super za klince da pravilno drže pinkalu, što nabiješ gore i točno sjedne lijepo u ruku. Eto, AliExpress, zanimljiv poklon. Dalje imamo tablet, što nije pravi tablet, ali je fora. Znači oni prije koji su bili s onom trakicom, za to više nije in, ovo je sad in. Piše tu, stisneš, izbrišeš. Eto. Svako manje dijete će se oduševiti tome. Onda bojanka. Znači flomaster u koji uliš vodu i sa vodom bojaš. I sad možeš i bez veze bojati. A možeš i paziti kako bojaš. Znači ono, sve ovisi o djetetu, koliko će se zalagati. I to se osuši i imaš isto neograničeno za koristiti koliko možeš. Jel? Zatim, od zanimljivih stvari, Ivoru sam uzeo ove autiće koje imaju male šerafe i šrafincige i možeš ga kompletno cijelog rastaviti i sastaviti. Ima ih još negdje 2, ja mislim u setu, ali negdje to tamo. Uglavnom, cijelo ga rastaviš i onda ga poslije sastaviš. On je još sad mali za to, ali bit će mu kasnije, ako prežive, zanimljivo. Ovo je za klince super, znači žarulja, ovaj nastavak ti treba ili ne treba, nebitno, možeš ju staviti gore na luster i imaš disko kuglu koja se vrti i zabavlja djecu za vrijeme rođendana ili bilo čega. Jel? A sada malo zanimljivije stvari za nas odrasle. Recimo, ovo je upaljač. Ako niste znali da postoji ovako nešto, upaljač koji se puni USB-om
i stisneš, ovo se užari i ti možeš zapaliti papir koji ću sada evo nekako ću izvaditi smeća. Znači stisneš, pa moram sad zatvoriti pa otvoriti, pa stisniti, evo, užarilo se, gledaj, zapali se taj tren. Puniš USB-om, dobiš kabel. Fora. Jedan sam starom kupio. Od tih fora mi je... Ovo dođe, ja mislim, 5 kuna. Imaš ih sa više ledicama. USB svjetlo. Utakneš USB i super svjetlo. Baš ono... Znači možeš imati doma da ti cijelo vrijeme svijetli ili u kompjuteru, bilo gdje. Ja ne znam je li više od 5 kuna ovo dođe. Ima tu čak rupicu da možeš na špagu staviti, ima poklopac, praktično. Ima toga dosta, ali nisam sad sve našao, a jedna od dobrih fora mi je ovo zvono. Ne izgleda ništa posebno, ali mu je zvono najjače.